gospodina Dumbovića i njegovog sina. Po vama, kako gledate na tu situaciju, da li je on kriv ili uopće kako gledate na tu situaciju? Prvo, status krivnje, odnosno osuditi o samom činu, mislim da barem bi trebale u Hrvatskoj državi biti institucije pravosudne koje bi trebale donijeti svoje pravorijek i nadam se da će ga donijeti onako pravilno kako treba biti, bez upliva politike ili bilo kojih drugih interesa. Vrlo jasno, dakle, obnašati javnu dužnost, ukoliko je istina ovo što se stavlja na teret, naravno stavljam pod znak pitanja, ne znam, ali voditi i obnašati javnu dužnost, voditi općinu, grad, državu, ministarstvo, državnu tvrtku, a pri tome gurati sebi i svojima novce u džep, to je nešto što smo vidjeli i ranije, to je nešto što smo vidjeli i u slučaju koalicije na nacionalnoj razini, kada je ministar Horvat završio u Remetincu, gdje se određenim podobnim su se gurali novci u džep. Ukoliko je na ovoj razini to slučaj, mislim da procedura mora biti jednaka i kazna pravedna za svakog ko je postupio kontra javnim interesima i to naprosto tu više, u takvim slučajima ne postoje više ime i prezime, pripadnost stranci, stupanj obrazovanja ili pa, kako smo nedavno slušali, nekakav dug zemlje prema određenim osobama. Znači, to je naprosto kriminal, nešto što nas košta, naše budućnosti, nešto zbog čega mladi ljudi odlaze, nešto zbog čega su gospodarstvenici, poduzetnici u problemu, jer ne mogu temeljem svog rada i kvalitete i profesionalnosti doći do poslova, jer eto, uvijek su neki podobniji koji dobivaju te poslove i tu presuda i odgovor države mora biti nemilosrdan, mora biti pravedan, mora biti rezolutan, posla poruku da svatko ko se ulovi sa prstima u pekmezu mora dobiti, pa i po prstima.